Upravo je došlo vrijeme da sa osmijehom odemo do uvijek nasmijane Maje, koja će također govoriti o osmijesima. Maja, dobro jutro još jedno. Dobro jutro, dragi moje kolege. Evo, s osmijehom jutros predstavljamo organizaciju Osmijeh za osmijeh iz Tuzle. Moj gost je Tahir Žustra, PR ovog udruženja. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledateljima javnih emitera. Jedan krasan projekt koji je zapravo i povod zašto si ovdje jutros s nama. Tuzla se pridružila svjetskim gradovima gdje zapravo građani su već snimili plesne korake za pjesmu Happy. O čemu se zapravo radi? Pa sama pjesma Happy Pharrella Williamsa, evo, ne znam koliko su naši gledatelji pratili dodjelu Oscara. Nažalost, osvojila je drugo mjesto, nije prvo, ali eto šta je tu je. Ali pjesma je postala planetarno poznata zahvaljujući filmu Despicable Me, drugi dio. Vjerovatno svi gledatelji koji su pratili taj film, prepoznatljiva im je ta melodija koja glasi Happy. Na osnovu toga uključio se cijeli svijet. Započela je ta Happy manija od samog New Yorka, Londona, preko Pariza, Beograda, pa samim tim stigla i u Bosnu i Hercegovinu. Mi smo preuzeli inicijativu, organizacija Osmijeh za osmijeh je došla na ideju da bi trebao neko to učiniti i kod nas, učiniti prvi korak i eto mi smo se odvažili, uradili taj prvi korak i zaista smo zadovoljni kako su se Tuzlaci i Tuzlanka odazvali. Kako je taj prvi korak uopće realiziran? Pa prvi korak je realiziran tako što smo plasirali informaciju u medije da se svi zainteresovani Tuzlaci i Tuzlanke mogu prijaviti. Mi smo željeli prvobitno uključiti programe fondacije Tuzlanske zajednice kao što su Omladinska banka Tuzla, kao što su sve ostale omladinske banke, kao što je Udruženje građana Agora i tako dalje, i svakako naše volontere, ali nismo se željeli na tome zadržati. Željeli smo dati priliku svim Tuzlacima i Tuzlankama koji su željeli pokazati svoje umijeće kada je u pitanju ples. Odaziv je bio jako dobar, što je nas zaista iznenadilo, budući da se 338 njih prijavilo u samo 5 dana koliko su prijave tekle, a 296 je oni koji su potvrdili svoje učešće u samom videu. I kako ste vi se uopće, kome ste se javili i kako ste uspostavili te neke kontakte upravo da Tuzlaci budu dio Happy-a? U posljednjih godinu dana veoma je aktivna i kontinuirano ažurirana naša web stranica osmih.org kao i Facebook stranica. Isto tako uz pomoć svih naših medijskih pokrovitelja smo uspjeli plasirati tu javnost pravovremeno do naših samih korisnika i svih ovih predstavnika koji će biti u toj Happy priči. Moram kazati da zaista da nije bilo medija ova cijela priča ne bi mogla uspjeti, ali isto tako nadamo se da će mediji pokloniti svoju pažnju tom videu kada bude namontiran, kad bude cijeli taj proces montaže završen. Već je zapravo video otišao u montažu, evo kad ćemo to sve moći vidjeti i što se trenutačno radi? Naši vrijedni momci, dakle, snimatelji, montažeri iz naše organizacije su već sinoć krenuli sa montažom ovog videa. Već u ovih naredna 2 dana će cijeli proces montaže biti gotov, a u petak 14. marta očekujemo već i premijeru kako na lokalnim, tako vjerujemo i na državnim medijima. I sve to zapravo rade volonteri, je li tako? Apsolutno tako. Niko od ovog nema nikakav profit, a isto tako svi imaju obostrano zadovoljstvo. Jer zaista je sreća u sreći drugoga, mi smo izmamili, eto, ako ništa, barem osmijehe na tih 296 lica. I upravo to je interesantno, vi zapravo tim svojim projektima uvijek nekako oduševljavate, činite ljude sretnima. Znamo da nekad budete... To nam je krilatica. Da, budete na ulicama našeg grada, grlite ljude, dijelite te besplatne zagrljaje. Kako dolazite na ideje o svim tim projektima i što je to zapravo što nam sve pripremate? Samim tim što u našem nazivu stoji Organizacija za djecu i mlade Osmijeh za osmijeh nam govori dovoljno toga da mi sve svoje aktivnosti fokusiramo i organizujemo na način da budu zanimljivi prvenstveno djeci, ali i mladima općine Tuzla. Naša organizacija djeluje u 11 sekcija, odnosno u 10 lokalnih zajednica i 11 centralna koja je omladinski klub zamijenjen za sve mlade ljude i na osnovu njihovih potreba mi kreiramo te sve naše aktivnosti. Na osnovu toga je došlo dakle i do ove Happy aktivnosti, do Happy ideje da se realizuje u Tuzli jer smo smatrali da bi ta sama zamisao bila dovoljno interesantna svim našim članovima, a tek kasnije i ostalim Tuzlacima i Tuzlankama koji smo uključili. Kakvi su projekti u planu? Evo, imate li nekih planova? Pa evo kada je u pitanju ovaj bliži period, već smo počeli sa realizacijom projekta Pokreni se, postani lider. Naši mladi volonteri, naše mlade edukatorice, Saneli i Emina su već na određenim poljima gdje sa djecom i mladima iz ruralnih područja sjeveroistočne Bosne provodi i realizuju određene radionice. Već su bili u trening kući u Gradarcu, ovih dana putuju u Križević, u ipak centar blizu Zvornika. Tako da
Mi smo kolotečina. Nas uvijek ima, samo eto, nekada se želimo eksponirati, nekada ne, ali sve što radimo i uvijek kada radimo, radimo za dobro mladih, za dobro djece, ali i cijeli lokalni zajednici. Nikako ja ne bih rekla da ste vi kolotečina, vi ste ipak nešto vrhunsko. Evo, malo prije neslužbeno smo razgovarali i rekao si zapravo svi preuzimaju te neke vaše ideje, pa evo, postali ste uzor mnogim mladima u Bosni i Hercegovini. Sinoć smo vidjeli na YouTube se pojavio jedan poziv da se građani Bosne i Hercegovine uključe u Happy akciju koju organizuje jedna sarajevska organizacija ili udruženje, zaista ne znam, ali drago nam je što se to eto pojavilo nakon nas, nakon što se to sve organizovalo u Tuzli, nakon što evo u Tuzli to se treba vidjeti svjetlost dana. Želimo kazati da, evo vjerojatno su naši gledatelji, vaši gledatelji primijetili da sve one stvari kada trebaju da se promijeni u Bosni i Hercegovini, evo u zadnje vrijeme počinju iz Tuzle. Ali isto tako smo željeli pokazati da sve stvari koji su lijepe, koji nose neku pozitivnu priču, se također dešavaju i započinju u Tuzle i kasnije se šire po cijeloj Bosni i Hercegovini. I na kraju, evo, s obzirom da ste vrlo mlada organizacija, imali suradnje s drugim udruženjima sličnima u Bosni i Hercegovini? Pa možda i u regiji? Apsolutno da ima saradnje. Dakle, mi bismo spomenuli prvenstveno saradnju sa našim najboljim prijateljem, to je fondacija Tuzlanske zajednice, zahvaljujući koju smo mi i nastali. Mi smo registrovani samostalno udruženje već od 31. januara 2011. godine. Sada, krajem marta, će biti naša druga izborna skupština gdje ćemo birati naše upravno tijelo, ali kada je u pitanju sama saradnja, tu su dakle mnogobrojni partneri sa kojima mi djelujemo, ne samo sa prostora Tuzle, sa općine Tuzla, Tuzlanskog kantona, nego imamo partneri iz Banja Luke, imamo partneri iz Sarajeva i ostalih većih gradova u Bosni i Hercegovini. I osmih za osmih vode uglavnom ovako mladi, nasmijani i uspješni. Apsolutno. Našu organizaciju, što je specifično, u potpunosti vode i kreiraju samo mladi ljudi u rasponu godina od 15 do 27, eto do 30 godine. Dakle, hvala ti velika što si jutros bio moj gost, baš mi je drago, evo nekako smo prenijeli tu happy atmosferu odavde. Dragi gledatelji, toliko ovog ponedjeljka iz Tuzle, mi smo zapravo vas već i pozivali s ovog mjesta ovdje da i vi sudjelujete u snimanju ovog spota. Nadam se da su neki od vas se odazvali našem pozivu. Evo toliko ovog ponedjeljka iz Tuzle, vidimo se u srijedu. Pozdravlja vas Happy ekipa.